Čujući su porijeklom iz Tučepa kraj Makarske i svake godine ova vesela obitelj dolazi u svoj kraj na ljetovanje. Normalno da posjećuju i druge krajeve Lijepe naše, a već dugo planiraju posjetiti i Nacionalni park Krka. Ovaj put dvostruki zgoditak. Posjet plus vrijedne nagrade za 900.000 posjetitelja. 10-godišnji besplatni ulaz u Nacionalni park, umjetnička slika i razni promotivni darovi. Ovo smo planirali već od kad smo kupili kartu ovdje. Tako, nismo smjeli promašiti ovaj put. Uvijek nešto drugo ispadne, jel? Ili je bura, ili je nešto drugo u planu, a sad je Krka. Evo sad vidite koji je razlog zašto ste ipak trebali danas doći. Sigurno, i da znate da smo još i natočili auto prije, pa smo stali. Nemam riječ. Davor je u posjet došao sa kćerkama Desiree i Chantal, te suprugom Anom. Ja volim Hrvatsko, krasno, puno krasno. Split, Tučvi, idem tutaj, tako mi priča puno. Moja žena je porijeklom Poljakinja, pa ona... je blizak, slavenski. Kako da ne. I evo sad ste osvojili 10-godišnju ulaznicu, znači 10 godina imate pravo dolaziti besplatno na Krku. Znači bit će mnogo izleta ovdje. Kako da ne? Počinjemo sad, a nastavljamo u sljedeće ljeto. I ministar je potvrdio da je ovo prvi put od osnivanja Nacionalnog parka Krka, da je ostvarena brojka od 900.000 posjetitelja i dokaz je to da se turizam razvija. Jedan od prva tri razloga zašto turisti dolaze u Hrvatsku su prirodne ljepote. Inače, Ministarstvo zaštite okoliša zaista puno ulaže i u ovaj nacionalni park, u posjetiteljski centar, edukativne centre, Puljane, ali u planu i pripremi projekt uređenja ovog ulaza Lozovac, 70 milijuna kuna procjena vrijednosti investicije, dakle taj projekt planiramo financirati iz europskih sredstava. I upravo iz tog razloga u protekle 4 godine 400 milijuna kuna je uloženo u ovakve slične projekte u Hrvatskoj, u zaštićena područja i time zapravo stvaramo radna mjesta. I to radimo zato da pokrenemo stvaranje radnih mjesta na pametan, održiv način. Normalno da je danas sretan i zadovoljan bio i ravnatelj, jer ulaganja u infrastrukturu i promociju daju rezultate. Dakle, porast broja dolazaka gostiju 18%, što je iznad stopa iznad svih dosadašnjih na koje smo navikli, pa možemo reći čak iznad naših očekivanja. Ono što nas posebno veseli, to su rezultati na uzvodnim lokalitetima Krke, gdje je porast negdje između 40 i 50% ovisno o lokalitetu, dakle daleko iznad ovog prosječnog. Dakle, sve što se u Krku ulaže od eko kampusa Puljane, pješačkih staza, novih prihvatnih centara, počinje davati rezultate i siguran sam da će u budućnosti davati još više. Šakić ne očekuje ove godine milijuntnog posjetitelja, no tko zna, možda se i to dogodi. U Nacionalnom parku ne misle ležati na lovorikama, spremaju se novi projekti Lugareva kuća, eko kampus Puljane, nove izletničke staze.